Drago mi je što vas vidim u velikom broju na presici SDP-a. Kao što ste vidjeli u pozivima, neposredna tema, odnosno razlog ove presice je čestitka koju smo dobili od gradonačelnika i direktora vodovoda, a koja je objavljena u Slobodnoj Dalmaciji, ako se ne varam, prije dva dana, a gdje nas obavještavaju da će podignuti, odnosno su podigli cijenu vode za od 25 do 35%. Rekao, mislim, lagao bi vam kad bi rekao da sam iznenađen. Vi se sjećate da sam u kampanji puno govorio, a i zadnjih godinu dana pričam kako gradonačelnik već duže vrijeme sa svom svitom donosi odluke u sva četiri zida, o tome ne razgovara, pa gotovo sa nikim, misleći valjda da tako može zauvijek, nemam pojma. Ono što mi je grozno u ovoj cijeloj priči, da nije praktički smogao hrabrosti, a ni, ja bih rekao, elementarnog političkog poštenja, pa obavijestio sve Šibenčanke i Šibenčane o povećanju ove vrste usluge. Nisam siguran, ako se pročita obrazloženje zbog čega se te odluke, obrazloženje zbog čega se povećava cijena vode, nisam siguran da iko ko iti malo razmišlja o tome kako bi trebalo voditi neku javnu tvrtku, će naći takvo povećanje opravdano. E sad, mi smo svjesni činjenice da ova županijska vlast ima puno problema u funkcioniranju. I to prvenstveno u funkcioniranju dvije najveće grupacije ove županijske vlasti, a to su nezavisna lista župana Marka Jelića i stranka koja se zove nezavisna lista Stipe Petrine. Oni očito uopće ne razgovaraju, ne donose niti male smjernice u kom pravcu bi trebala i županija. Zašto bi oni trebali biti najodgovorniji? Pa jednostavno, jedna je grupacija dala župana, druga je dala zamjenicu župana. I iako je potpuno vidljivo da se radi o dvije liste koje zapravo međusobno, ne da međusobno ne komuniciraju, nego ne komuniciraju niti među članovima koji su članovi te županijske liste, te nezavisne liste ili članovi te nezavisne liste Stipe Petrine. Naravno da je onda dobro pitanje zbog čega i dalje podržavamo takvu vlast, pa vrlo jednostavno, čini mi se da su neki čak i među nama, a puno ljudi u našoj županiji zaboravili što smo imali ovih 20 godina HDZ-ove vlasti. HDZ je ovu županiju doslovno uništio i devastirao. Puno puta se voli naglasiti da županija ima i prirodna bogatstva i gospodarski potencijal, a dobro znamo da kad je nova županijska vlast preuzimala županiju, da je naša županija bila među tri najgore u svim statističkim podacima koje možemo smisliti, koje možemo pratiti.